što je to Facebook oglašavanje? E sad, da ne ulazimo u nekakve znanstvene ovoga, znanstvena objašnjenja, ukratko. Ti imaš proizvod i taj proizvod želiš prezentirati svom potencijalnom kupcu. To ćeš napraviti na način da ćeš ga, da ćeš svoj proizvod pokazati na mjestu gdje se tvoj kupac nalazi. Igrom slučaja, tvoj kupac se nalazi na Facebooku. Malo scrolla palcem, newsfeed, gleda što ima novo i u tom trenutku vidi tvoju poruku. To je ukratko proces što je Facebook oglašavanje. Znači, ti imaš proizvod, Facebook ima tvoje kupce. Oni su tamo. I zapravo ti i Facebook razmjenjujete jedno, kako da kažem, ti Facebooku platiš, Facebook hoće prihvatiti tvoje novce, a za uzvrat tebi Facebook prezentira tvoj proizvod tvoj potencijalnoj publici. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.